večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Deponiranjem pristupnih dokumenata u američkom državnom tajništvu, Hrvatska i Albanija danas postale članice NATO saveza. Na svečanosti u američkom državnom tajništvu, James Steinberg, zamjenik američke državne tajnice, primio je pristupne dokumente od hrvatske veleposlanice Kolinde Grabar-Kitarović te albanskog ambasadora Aleksandra Salabanda. Tom prilikom američki dužnosnik izjavio: ovo je važan događaj jer obilježava izvanredno postignuće ne samo vlada Hrvatske i Albanije, već i naroda te dvije zemlje i njihove predanosti da prionu teškom poslu kako bi ušli u NATO. Steinberg je također izrazio zahvalnost dvjema zemljama u poticanju regionalne sigurnosti, ali i u sudjelovanju u vrlo važnoj misiji NATO saveza u Afganistanu. Hrvatska veleposlanica Kolinda Grabar-Kitarović rekla je da je Republika Hrvatska u potpunosti predana vrijednostima, interesima i načelima svih članica saveza. Članstvo u NATO savezu bilo je jedan od prioritetnih ciljeva svih hrvatskih vlada od stjecanja neovisnosti, a euroatlantski odnosi bili su i ostali jedan od temeljnih okvira u sklopu kojih će Hrvatska ostvariti svoje ciljeve. Grabar-Kitarović izrazila nadu da će ulazak Hrvatske i Albanije u NATO donijeti daljnji prosperitet i stabilnost jugoistoku Europe. Hrvatska ostaje predana pomaganju svojim susjedima na putu ka NATO savezu i Europskoj uniji, kazala je. Prema njenim riječima, Hrvatska uviđa globalne izazove sigurnosti te je spremna na sebe preuzeti svoj dio obveza za globalni mir i stabilnost u zemljama poput Afganistana, ali i drugdje. Kolinda Grabar-Kitarović zahvalila je na podršci zemljama članicama, poglavito Sjedinjenim Državama, a podsjećajući na put ka NATO savezu, pohvalila je postignuća prijašnjih hrvatskih vlada, hrvatskog naroda i naročito branitelja koji su poginuli za slobodu Hrvatske. Predsjednik Obama i britanski premijer Gordon Brown, koji su se sastali uoči samita 20 najvećih ekonomija svijeta u Londonu, ukazali su na važnost zajedničkih napora u rješavanju svjetske ekonomske krize. Obojica čelnika izrazili su svoju predanost koracima koji bi spriječili ponavljanje ovakve krize u budućnosti. Predsjednik Obama kazao je da je stigao u London kako bi saslušao svoje kolege, a ne da bi im držao lekcije. Ukazao je na potrebu usmjeravanja na zajedničke stavove, a ne na povremena razilaženja. Kako je kazao, svijet mora odbaciti protekcionizam u trgovini. Barack Obama i Gordon Brown istaknuli su i važnost diplomacije u krizama u Afganistanu, na Srednjem istoku te u odnosima s Iranom. Predsjednik Obama i njegov ruski kolega Dmitrij Medvjedev suglasili su se da se obnove pregovori o produženju sporazuma START o kontroli strateškog nuklearnog oružja, a koji istječe u prosincu. U zajedničkoj izjavi dvojice čelnika stoji da dvije zemlje više ne vide jedna drugu kao neprijatelje. Predsjednik Obama posjetit će Rusiju u srpnju, a prihvatio je i poziv Kine da posjeti tu zemlju u drugom dijelu ove godine. Tisuće prosvjednika iz različitih ljevičarskih skupina održalo je na ulicama Londona ukupno 7 prosvjeda, a u blizini Središnje banke Engleske došlo je i do manjih sukoba između prosvjednika i policije. Antiratne organizacije organizirale su skup u blizini američkog veleposlanstva te na Trafalgar Square. Prosvjednici su među ostalim nosili transparente i uzvikivali parole protiv siromaštva, nejednakosti, nezaposlenosti, rata, klimatskih promjena i kapitalizma. 11 ljudi uhićeno je nakon što su zaustavljeni u oklopnom transporteru, a bili su u uniformama koje su vrlo sličile policijskima. Izborne vlasti u saveznoj državi New York najavile su da će proći najmanje 2 tjedna prije nego li se bude znao pobjednik jučerašnjih izbora za upražnjeni kongresni mandat u jednom od izbornih okruga te savezne države. Izbori se smatraju referendumom o politici predsjednika Baracka Obame. Nakon što je jučer prebrojana većina glasova, demokratski kandidat Scott Murphy ima prednost od svega 65 glasova pred republikancem Jamesom Tedeskijom. Još se mora prebrojati oko 10.000 glasačkih listića koje birači šalju dopisno, a rok je 13. travnja. Pobjednik će naslijediti demokratkinju Kirsten Gillibrand, koja je imenovana na senatsko mjesto Hillary Clinton. Gledali ste Newsflash Glas Amerike iz Washingtona. Hvala na pozornosti i doviđenja.